U prostorijama općine Marija Gorica 3 mjeseca nakon 22. sjednice tamošnje vijeće na još jednom dnevnom redu raspravljalo je nakon aktualnog sata o 12 točaka. Opsećan je bio dnevni red, ali smo ga jako brzo apsolvirali i riješili smo točke doista brzo. Točno bile su tehničke naravi točke dnevnog reda, ali evo ga, htjela bi se osvrnuti da je smo donijeli ekonomsku cijenu dječjeg vrtića, da smo prihvatili, znači 55% mi, 45% financiraju roditelji. Mislim da će to sad jedno vrijeme tako ostati stabilizirano. Čuli ste sami da ide rekonstrukcija vodovodne mreže od Svetog Križa pa sve do Pušće, odnosno do Hrebine. Započelo se sa backup montaža radi, započeli su radovi i također još jedan dio ide i odvodnja općine Marija Gorica. To je dio koji nam je u samom prvom projektu izostao, pa evo i to ovih dana se započeli su radovi, znači u kraju Gorskoj, pa ide u odvoja Goričke, pa ide vodovodna i kod tu Marije Gorici dio. Uvijek može biti bolje, treba biti zadovoljan sa postojećim. Ja uvijek naglašavam da trebamo se truditi da postignemo što bolje rezultate i da nađemo načina kako do toga doći. Nekad to možemo više, nekad to možemo manje. Nekad je veći problem, nekad manji. Mi moramo biti svjesni jedne situacije. Do 2027. Biće novaca, samo ih treba znati lijepo uzeti, napraviti projekte, programe i onda ih treba implementirati, pretočiti ono što ljudima našima treba. Mi smo sad problemi, malo sa cestama, malo sa klizištima, pa mislim da nema nekakvih takvih problema da jest, da neke dionice cesta su na malo u lošijem stanju, ali napravit ćemo ih, nije problem. Dobra je vijest s kraja sjednice, dobivena dozvola za građenje novog dječjeg vrtića. Da smo i sretni, ajmo reći, iako se mi nikad previše ne hvalimo, potpisali smo ugovor za izgradnju novog dječjeg vrtića u Mariji Gorici, tako da evo, to je jedna novina, da poboljšamo standard, da omogućimo mladim obiteljima da mogu lagodno živjeti u općini Marija Gorica i da ih pozovem da dođu u Mariju Goricu živjeti, jer u biti stvorili smo sve preduvjete za normalan život. Ja vjerujem da im više, osim nekakvih novih stanova, možda i to započnemo ovoga, ima doista sve. Potreba je i za popisivanjem cesta u Mariji Gorici, jer ih dosta nije evidentirano. Mi smo tako veseli kao ono, pas kad maše repom, kad nam neko svoju cestu, javni prostor ustupi, znači na održavanje, pa onda treba ga i održavati, primijeniti one sve stvari koje treba, znači infrastrukturu treba napraviti. To nije tako lako, ali dobro, trudimo se. Ova sjednica je bila tehničke prirode, obavili smo ono što smo trebali, mislim da uvijek treba prionit poslu. U Mariji Gorici puno će se toga tijekom narednog razdoblja događati. Trenutno traju pripreme za glumački festival u Krapini po Zagorju, pa će 7. travnja jedna predstava biti izvedena i u ovoj općini.